Ono što je pastir janjetu, to je tata djetetu. A što je ljubav očeva u svemiru, mir i radost u čovjeku. Sam si i dijete i pastir i otac i sin. Ljubav se dopušta voditi. Spasenje se dogodilo. Prihvati i vjeruj. Zaslužuješ. Bezuvjetno. Moć je u vjeruj i ljubi. Prepusti, nek ona vodi svaku tvoju stazu. Njen štap je blagoslov. Mir koji nadilazi ovozemaljske pašnjake. Takvo zelenilo ne nudi niti jedna trava. Ispod tkiva grudi živo vrelo spava. Kad ispuniš čašu, nemoj je proliti. Prelij se preko vrha i zalij svijet blaženstvom. Nek pašnjaci budu vrtovi ko nekad, rajski, a zemaljski. A svatko od nas pastir, dobri. Trideset travnja 2023. na nedjelju Dobrog pastira. Mirjana Franc Benci.